Dragan Radulović, dijete je čovjek važan. Svoje malene roda nauči da polete. A kad život propod, e to se zove dio. Ruža svakoga ljeta otvori pupoljke nove. A kad život procvjeta, e to se dijete zove. Zato odrasli svijete, dok se šepuriš snažan. Pripazi, jer je dijete čovjek veoma važan. Sunca mu samo treba, mira da mirno sanja. Pa zagrljaj do neba, osmij do cvjetanja. Pa hrana, vazduh i voda, ma to je sve što traži. Ona će samo da hoda, samo mu put pokaži. Zato odrasli svijete, dok se šepuriš snažan. Pripazi, jer je dijete čovjek veoma važan.